Svima želimo ugodnu večer. Marini, hvala. A pripreme jedne druge, kulturno značajne manifestacije Picokijade obilježila je zabrana cajki. Odluka grada je stigla prikladno na Svjetski dan glazbe, dan kada se slave i profesionalci i amateri, a u gradovima se organiziraju besplatni koncerti. Što za vas znači glazba? Pa sve. Disanje, život. Sve. Zabavno mi je to slušati. Opustim se isto. Malo stvari može toliko da nas veseli kao glazba. Glazbom je Ana Rucner i ove godine u ranu zoru pozdravila ljeto. Ovog puta uz potporu policije. Poslala se poruka manje oružja, manje tragedija. Tako je svirala na violončelu izrađenom od dijelova predanog oružja. Od uvijek sam željela svirati s klapom, ali da ću svirati s policijskom, evo tome se nisam nadala. U Đurđevcu se nadaju da ovog vikenda dok traje Picokijada neće biti narodnjaka. Lokalne vlasti nekim su kafićima odredile da puštaju primjerenu tradicijsku glazbu, iako nigdje ne navode na koje točno izvođače misle. Ne objašnjavaju kako to misle kontrolirati, a za izjave nisu dostupni. U vrijeme kada se žanrovi stalno isprepliču, ova je odluka besmislena, smatra glazbeni kritičar Horvat. Mi ne uvozimo turbo folk i cajke. Mi ih imamo vrlo dovoljno na našem terenu i Jelena Rozga ima elemente tih nekih ajmo reći turbo folk, nekih ritmova, nečega, ali to ima i španjolska muzika i brazilska muzika. Da je glazba univerzalan jezik pokazuju i ovi prizori koje je naša kamera zabilježila u Splitu. Ja ne mogu drugo nego da ga volim. Mera dola ni aja dola, mera dola ni aja dola. U gradu koji je iznjedrio niz glazbenih talenata, svatko svojeg favorita ima. Doris koji Hrgovića i razumiješ. I onoga, oni što ima periku, znaš, onaj... Duško Lokin. Duška Lokina. Skakalo se i pjevalo sinoć uz Killerse koji su prvi put nastupili u Hrvatskoj na Zagrebačkom In Music Festivalu. Nakon 2 godine pauze, glazba će na Jarunu odzvanjati iduća 2 dana. U Splitu u povodu Svjetskog dana glazbe u galeriji Meštrović građani i gosti uživaju u talijanskoj kanconi. Ondje je Sofija Preljvukić. Sofija, kakva atmosfera? Pa evo, prvi taktovi italijanske glazbe zaista su oduševili sve prisutne. Čim su se oglasili zvuci sa ulice su krenuli pristisati građani, jer moram reći ovo je besplatan događaj. Svi su ovdje dobrodošli, i domaći i gosti. Ovo organizira udruga Prokultura u ovom zaista prekrasnom prostoru galerije Meštrović. U ovim ljetnim vrućim večerima zaista je najljepše ovako izaći na otvoreno, a i poslušati glazbu. Treba reći, ovdje će se uživati još dugo, ali inače u Splitu osim ovog događaja imamo još jedan. Na splitskoj plaži Žnjan večeras nastupa i Dražen Zečić, dakle i tamo će sigurno biti tisuće Spličana. A evo, ove večeri zaista lijepi taktovi italijanske kancone i pravo uživanje ovdje večeras. Lijepo, hvala ti, Sofija.